Ništa nije isto, a sve je zapravo isto. Može se i tako reći kada su u pitanju nekadašnji svadbeni običaji u Hrvata Lašanske doline. Jer ono što je u tim običajima i najvažnije, nije se stoljeća i stoljeća mijenjalo. Mare, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Blagoželja! Mladoženja, prvi i zadnji put da ti bude, brate Bogu. Mlada i mladoženja, kao i kumovi, su članovi Novobiljanske udruge Čuvarica tradicije, a u izvedbi cjelokupnog događaja su sudjelovala hrvatska kulturno-umjetnička društva od Jajca preko Viteza i Busovače do Uzdola. Dakle, bilo je 14 te folklornih skupina koji su došli, podržali ovaj projekat i došli u našu Guču Goru. Tamam, kako to je nama, kako smo mi to predvideli i da taj kadar za film snimamo i mislim da će to nama uspjeti. Koliko još posla je ostalo? Ovo je predzadnje snimanje, mi iduće godine imamo još jedno zadnje snimanje i onda dolazi do montiranja filma. Dakle, da cilj nam je da otmijemo od zaborava te vrijednosti i te običaje Hrvata, da kažem, Lašanske, Lepenčko-Vrbaske doline. Jako lijepo. Mogu proživjeti taj jedan trenutak što su naši preci prije imali. Tako da jako lijep osjećaj. Ovo je dobro da se malo ožive ti stari običaji ko što su naši ti preci radili. Eto. Jeste li razmišljali, Filipe, da je danas sve drugačije osim onog zavjeta koji je ostao isti kroz tolika stoljeća i u dobru i u zlu? Pa o tom nisam razmišljao, ali eto sad ste me malo potaknuli na razmišljanje, pa sigurno da ću možda promisliti. To znači jenga. Znači glavna bit u svatovima, kum i kuma. Vodit mladu, čuvat mladu, sve u nju videje ne ukradu i sve tako, eto. Biti joj prijatelj za cijeli život. Prijatelj za čitav život, tako je. Tako je, biti joj prijatelj, biti joj na usluzi, biti joj na šta joj god treba. Zbog podsjećanja na vrijednosti materijalno skromnog življenja, a duhovno tako bogatog naših predaka, u Guču Goru je došao i Mato Bulić i priredio iznenada veliku radost hodočasnicima koji nisu znali za događaj. Zato što je to pravi narodni običaj, prava jedna manifestacija, sve što je dobro u kulturi ovog kraja. A Guča Gora znam da je jedno od najvećih i najboljih hrvatskih sela u tom pokrajini. I mene to iznimno raduje. I sretan sam da sam tu.